Poštovani gledatelji, dobrodošli ove nedjelje u emisiju Ispovjedaonice svijeta. Mnogi će se upitati zašto i ovaj put Frama? Zašto i ovaj put dajemo prostora mladima? Zašto ne bismo? Toliko dobroga čine i zašto im ne bismo ustupili malo medijskog prostora da nam zapravo i predstave ta dobra djela. Danas su nam u goste došli framaši Frame Međugorje. Srdečno pozdravljam Zdravku Šego i Krešimira Šego. Dobrodošli. Hvala vam. Hvala. Zdravko, vi ste predsjednica Frame Međugorje, pa se nekako i logično nameće pitanje da vas pitam o samim počecima Frame Međugorje. Kada je osnovana, kako je to, je li znate od priča od starih framaša, kako je to sve izgledalo? Pa, Frama Međugorje je nastala 1996. godine. U početku je to bila skupina mladih, to je bila jedna molitvena skupina koju je osnovao fra Slavko Barbarić. I nakon toga se ta skupina proširila i tako je zapravo nastala Frama. I evo do danas ta skupina je zaista porasla i u velikom broju smo. U Frami ima nas 110 članova i evo obilježili smo i 20 godina postojanja naše Frame. Kako je to izgledalo u drugom mjesecu, je li tako bilo 20 godina? Tako je bilo i u drugom mjesecu u sklopu naših primanja i obećanja, odnosno obreda primanja i obećanja. Proslavili smo to uz kratki film od samih početaka naše Frame pa sve do danas. Zdravko, vi ste predsjednica, što to znači? Kako je biti predsjednica jedne tako velike Frame? Pa, meni je to jedna čast, eto, prvenstveno čast i drago mi da sam predsjednica. Zaista sam primila toliko toga od framaša, nisam mogla ni zamisliti da ću primiti toliko. Je li to i odgovornost zapravo? Pa je, velika je odgovornost, ali nekako uz njihovu volju, uz njihov trud, sve je lakše, sve se lakše radi i uz njihovu pomoć sve je puno lakše. U svemu tome vam između ostalog pomaže i Krešimir koji je potpredsjednik Frame Međugorje. Krešo, kako je zapravo raditi s tim mladima i kako je biti potpredsjednik mladima, a zapravo ste i sami mladi? U početku, vam reći, bojao sam se, mislim. Bio sam od petog razda osnovne škole uvijek u nekoj glazbenoj sekciji. Kad je to preraslo, kad sam prešao u veliku Framu, onda je to bilo nešto veliko. I prije dvije godine sam izabran isto za potpredsjednika Frame i kad pogledaš uz vijeće sve lakše, pogotovo kad vidiš kad mladi kako sudjeluju, to te nadahnje u svemu. Učiš od njih, ujedno i ti njih učiš. Krešo, kako izgledaju vaše susreti? Koliko puta tjedno se susrećete? Pa, jedan put tjedno je službeno, a još imamo dva puta, jedno je molitveni susret, dakle srijedom imamo klanjanje. I jednom tjedno smo kod nekih framaša koji pozovu u kući druženje. Kako izgleda taj vaš službeni sastanak, odnosno taj sastanak petkom? Pa većinom to budu neka predavanja, prastanko, gosti predavači, a nekad i mi iz vijeća spremimo neki susret. Koliko vam, Krešo, u svemu tome pomaže vaš duhovni asistent, Frastanko Ćosić? Pa, on je onako isto mlad, vedar duhom. On je mlad, ali on govori da trebamo mi što više raditi, da se učimo za dalje u životu. Pomaže nam, ali većinu toga obavljamo mi samo vijeće. Pretpostavljam da je vaša Frama, kao i sve druge, zapravo posjeduje, odnosno ima neke sekcije gdje se vi kao mladi, talentirani ljudi možete razvijati. Je li postoji u vašoj Frami sekcije? Tako je, postoji puno sekcija. Prvo je tu naša glazbena sekcija, nju vodi dirigent Damir Gunozam. On vodi zbor na festivalu mladih, pa je nastavio voditi i nas. Ta glazbena sekcija ima svoje podsekcije, to su instrumenti, klarinet, saksofon, gitara, klavir, violine, flaute. To isto vode profesori. A imamo također i klapu koju vodi profesorica solo pjevanja Monja Jarak i ta klapa je stvarno ostvarila velike uspjehe. Također imamo i dramsku sekciju. Oni jednom godišnje ili dva puta godišnje spremaju skečeve koji izvode pred župljanima i to zaista ih veseljava i pozitivne su reakcije na te skečeve. Zatim imamo multimedijalnu sekciju, oni slikaju, imaju također svoga učitelja koji ih uči što više o fotografiji, načinu fotografiranja.
i oni slikaju i za Glasnik mira, za naše službene stranice na Facebooku, to je Frama Međugorje i službena stranica od Festivala mladih, također stranica na Instagramu. Imamo medijsku sekciju, oni pišu za Glasnik mira, pišu tekstove također za naše Facebook stranice. Još od sekcija tu je... Možda neka stvaralačka. Da, stvaralačka sekcija. Znači, oni prave uglavnom vijence za Božić i novac ide u humanitarne svrhe, a također imaju i neke akcije za Uskrs i slično, no međutim sve ide u humanitarne. Vi mi djelujete kao stvarno jedna aktivna Frama, uistinu aktivna Frama, jer te zapravo sekcije koje imate dođu vam kao svojevrsni tečajevi i nekakva otvorena vrata prema budućnosti. Zanima me što ste do sada radili, je li se možete nekako sjetiti nekih projekata koje ste do sada činili i što nam imate za najaviti? Pa do sad je bilo većinom za Božić i Uskrs humanitarni koncerti i u sklopu sekcija bude svako možda 2-3 mjeseca koncert tih sekcija. Imamo duhovne obnove, na zimu smo imali na Buškom jezeru, ljeto smo imali u Slanom, također ćemo sljedeći mjesec imati duhovnu obnovu u Slanom i to je to, ja mislim. Što još imate za najaviti? Znam da ima jedan zanimljiv događaj, pogotovo za cure. Je, evo, imat ćemo akciju, znači šišanja kose, to je doniranje kose za izrađivanje perika za djecu oboljelo od raka. Evo, to će biti 23.5. To je otvoreno za sve, znači svi su dobrodošli. Ne samo Framašice. Da, svi su dobrodošli. Općenito. To će biti u Međugorju, znači jedan dan je cijeli rezerviran kod frizerke, tako da će nas, mislim, dosta odazvati, već dosta ih se odazvalo. Evo, očekujemo još ljudi, znači to je 20 cm kose, njima će značiti puno, a nama će inako narast kose. Kome se treba Zdravka javiti? Je li se treba prije najaviti ili kako? Može se javiti na Facebook profil Frama Međugorje i tamo ćemo mi detaljnije sve informacije dati. Super, 23.5. u koliko sati otprilike to počne? To će biti cijeli dan, cijeli tako dan. Da kad god mi ćemo adresu dati i sve. Znači tako... Frama Međugorje na Facebooku pronaći i sve će informacije dati. A također su i muški pozvani, eto kao znak podrške, on će se na jedincu šišati. Krešo. Pa treba bi. Jel se Krešo prijavio? Je, on je već zapisan, to se podrazumijeva. Što vama znači Frama? Ja vidim da ste vi vedri, mladi, pred vama je budućnost. Što za vas znači Frama kad ste toliko godina zapravo u njoj već? Što vas vuče unutra? Pa ne znam, ta neka energija mladih. I kad roditeljima kažem da sam na Frami, odmah je to drugačije. Dakle, uvijek puštaju me. I tu ujedno, bar sad kako sam zreli zadnjih nekoliko godina, učiš o vjeri, učiš moliti. I to mi je za sad najvažnije i nešto najveće što sam primio od Frame. Je li se ikada dogodilo da oni koji nisu u Frami vas drugačije gledaju i drugačije se odnose prema vama? Pa nije, evo mi imamo razdu isto prijatelja koji nisu u Frami. Jednostavno svi smo isti. I tako nas oni gledaju, doživljavaju isto kao i mi njih. Kazali ste da ste imali primanje i obećanja, odnosno obred primanja i obećanja. Hoćete našim gledateljima samo ukratko objasniti što to zapravo znači? Biti primljen u Framu, dati obećanje, odnosno produžiti isto. Znači, imamo primanje u Framu, to su momci, cure, uglavnom iz prvog srednje, to je prva godina velike Frame. Oni se primaju u Framu, daju svoje zavete, mi ih znači primamo u Framu. Zatim ima obred prvih obećanja, to je druga godina Frame. Oni daju svoje zavete i obred obnove obećanja, to je produženje svojih obećanja za dalje u Frami. I taj obred obnove obećanja se obnavlja svake godine. Postoji li nekakav filter kroz koji se mora proći da bi neko bio primljen u Framu? Pa svake godine se spremam. Dakle, primjenici uz taj jedan susret što imamo, oni imaju utorkom u 19 sati spremanje, dakle, uče o životopisu Svetog Franje i oni se primaju
Dakle, uče se šta frama znači i hoće li se oni primiti u framu. A na ovim redovnim susretima starih framaši uvijek je nešto o svetom Franji, o frami općenito. Znamo zašto smo tu, zašto dajemo ta obećanja. Želite li možda poručiti nešto našim gledateljima, možda još nešto nadodati, zaboravili smo kazati. Želim ja samo reći da ste uistinu aktivni u župi, jer se i na festivalu mladih mogu vidjeti majice na kojima piše Frama Međugorje i apsolutno sve radite. Svaka čast. Pa evo, na festivalu mladih smo volonteri, odaziv je stvarno velik, svi žele biti volonteri, čak nas ljudi sa strane pitaju, ali evo, ta čast je pripala našoj Frami, stvarno ništa nije teško tih 6 dana, svi su znači, spremni učiniti sve i odazovu se maksimalno. Znači, tako će biti i ove godine. Tako, pomažemo kaj pričest, pravimo redove, zatim tu su štandovi. Oni prodaju majice sa logom festivala, znači čuvanje reda i mira oko crkve, ples, imamo animatorice za ples, to su naše framašice i slično. Jednostavno, uključene su u apsolutno sve događaje u župi. Tako. Želite li možda poručiti nešto mladima, svojim vršnjacima, vašim framašima, kolegama? Pa evo, pozdravljamo ih sve, drago mi što ih predstavljamo upravo mi. I evo, nadam se da će se što više mladih uključiti, upravo da ćemo biti neki poticaj da se uključe i da što više rade na to. I moramo još spomenuti našeg župnika, Farmarinka Šakotu. Dakle, bez njega doslovno pola sekcija ne bi bilo. Koliko on ulaže u mlade i koliko se trudi oko toga svega, to je stvarno nešto veliko i hvala vam velika. I mi ga pozdravljamo. Međutim, je li ovo vama vaša zadnja godina u Frami Međugorje? Obzirom da odlazite na studije, pretpostavljam, van granice. Je, nama je. Osjećaj? Pa evo, sad kad pomislim na to, teško mi, ali pokušavam što manje misliti o tome. Ima još pred nama cijelo ljeto, imamo još toliko planova, tako da, eto, prvenstveno nam je to da učinimo, da što još više sebe damo u Framu. Hvala vam puno što ste došli, želim vam puno uspjeha na studiju, u životu i pozdrav svim informašima Frama Međugorje i vašem duhovnom asistentu Prastanku. Svako vam dobro želim. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Budite s nama i sljedeće nedjelje u još jednoj emisiji Ispovjedaonica svijeta.